Od 28. kolovoza do 1. rujna Vukovar će sedmi puta oživjeti u svoj festival filmova podunavskih zemalja. Iako je običaj da se svaki relativno mladi festival iz godine u godinu razvija, raste, ekipa Vukovar Film Festivala ove godine napravila čudo. Broj filmova koji će posjetitelji moći vidjeti je poduplan, sa prošlogodišnjih 43 na čak 87 filmova, a prikazivat će se na 7 lokacija. Nažalost, neće biti Dunavskog filmskog šlepa, koji je bio jedna od glavnih atrakcija festivala, no zato će na Vukovar Vukovarskoj adi privremeno niknuti Kino Otok. Tu su još i glavne večernje lokacije, terasa Agencije za vodne puteve, potom Nova u prekrasnom perivoju dvorca Elc, Ružičkina kuća, Kino Borovo, a ove se godine festival proširio i do Iloka, konkretno Ladenskog imanja Principovac. Unatoč ovoj teškoj financijskoj krizi koja je nikako da prestane, vjerojatno i nije kriza, nego je to svakidašnjica, mi smo uspjeli ovoga festival poduplati, dakle i po broju lokacija i po broju filmova, preselili smo, to jest izašli smo iz Vukovara, iz tih nekih granica, filmovi će se prikazivati u Iloku, na Principovcu i onako, ni sam ne znam kako smo to uspjeli, iskreno. Naravno, cijela priča ne bi bila moguća bez sponzora koji polako, ali sigurno prepoznaju Vukovar Film Festival, a oni koji jednom postanu partneri, poput HT-a koji je tu od prve godine, više ne odlaze, kaže glavni producent VFF-a. Ove godine su nam se dva jaka partnera priključila. To je prvo PBZ Card s American Expressom, koji je krenuo sa sufinanciranjem, odnosno s pokrivanjem dijela nagradnog fonda, cijeli za kratki i za dokumentarni film. I plus toga, kao što sam govorio, o Ladenskom imanju Principovac, koji je u vlasništvu Iločkih podruma, i mislim da ćemo dugoročnu suradnju još samo više razvijati. Što se pak samog programa tiče, ovaj kvantitativni aspekt od 87 filmova nije razrijedio kvalitetu, dapače, a o najboljem iz glavnog programa odlučit će tročlani žiri u sastavu Branko Šomen, Miki Manojlović i Đelo Hađiselimović. Tako ove godine u konkurenciji glavnoj imamo pobjednika Berlin Film Festivala, rumunjski film Pozad djeteta. Zatim tu je i također laureat sa Berlin Film Festivala film Dani Satanovića, Oskarovca bosanskog, film Epizoda u životu Bera Željeza. Film je osvojio čak 3 nagrade na Berlin Film Festivalu, između ostalog i za najboljeg glumca, te nagradu žirija. Tu je nagrađivani njemački film Oh Boy, odnosno I'm a Man, i tu je novi film Filipa Šovagovića, samo da nešto spomenem iz bogate konkurencije. Ništa slabiji nije ni popratni program. Ove godine filmski popratni program je jako žestok, ja bih to tako rekla. Moram istaknuti dva filma koja će, vjerujem, privući mnogu publiku iz popratnog programa Svijet, gdje prikazujemo recentne svjetske hitove. To je novi film Woody Allena, zove se Blue Jasmine, odnosno Jasmine French, i tu je naravno i novi film Stevena Soderberga, Behind the Candelabra, odnosno Moj život sa Liberačom, u kojem je Michael Douglas ostvario ulogu života. Također, edukacijski program s 5 filmskih radionica te predstavljanje Međunarodnog festivala kratkog filma Oberhausen, ali i knjige Branka Šomena, spomenutog člana žirija, nikad nije bio jači. A za sve one koji izdrže od 10 ujutro, kada počinju prve projekcije, do noćnih sati, festival je smješao odličan koktel zabavnog programa. Tradicionalno, svake godine pokušavamo što kvalitetni zabavni program napraviti. Krenuli smo 2010. sa TBF-om i svake godine bi dodavali po jedan veći koncert u našem zabavnom programu. Tako je godine imamo čak 4 velika koncerta. Otvaramo sa Gustafima 28. 29. imamo DJ, 30. su Let 3, 31. Pipsi, 1. je Pozitivo. Sve o svemu, ekipi VFF-a ove još jedne recesijske godine uspjelo nemoguće. Poduplati broj filmova u odnosu na prošlogodišnji festival, a pritom ne narušiti kvalitetu. Prve godine Vukovar Film Festival brojao 7 filmova, ove će biti prikazano 87, a one sljedeće brojka će vrlo vjerojatno ići iznad 100, što uz sve popratne programe i organizaciju, ovaj festival svrstava u 3 najveća u Hrvatskoj, naravno izuzevši onaj nacionalni Pulski.